Ali dežurna prometnica Elena Pajić zabranjuje promet dok ne namjesti sve što je potrebno za sigurnu vožnju. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro. Dobro jutro. Ne pokušavajte ovo inače u gradu. Mi smo između dviju tramvajskih pruga, kao što možete vidjeti. Nalazimo se ispod Mosta Mladosti u Novom i to zato što tramvaj ne voze preko Mosta Mladosti sljedećih nekoliko dana, točnije do petka kada radovi ne završe. Kao što vidite, i jedan praznik, jedan neradni dan ne znači da je neradni dan za sve, radi se punom parom i to na tračnicama. Zbog toga vozi jedna posebna autobusna linija od Zapruđa do ulice grada Vukovara. Linija broj 8 tramvajska je privremeno ukinuta, a linije 6 i 7 privremeno voze izmijenjenom trasom. Osim toga, važno je naglasiti da od danas ZET ima ljetni red vožnje. To znači da do rujna možete zaboraviti na tramvajsku liniju 1 i autobusnu 114, a u dane vikenda zaboravite na dvije tramvajske linije, trojku i osmicu. Još jedna informacija vezana iz prometa, vjerujem da to dobro znate, budući da je praznik, dan je antifašističke borbe, tramvaj i autobusi danas voze kao da je nedjelja, pa možda ne bi bilo loše da uzmete nešto više vremena ako idete do grada. E sad, upravo u povodu dana antifašističke borbe, mnoga izaslanstva će položiti vijence i zapaliti svijeće. S jedne strane na grobnici narodnih heroja na gradskom groblju Mirogoju, s druge strane u parku, odnosno spomen parku u šumi Brezovici, nedaleko od Siska. Već ste mogli čuti neke detalje u našim vijestima ako ste bili dovoljno pažljivi. Hrvatska televizija svečanost će prenositi negdje od 10 sati i 30 minuta. Jutros u gradu dosta hladno, moram vam reći. Imam i potkošulju i košulju i jaknu. Da imam vesticu, ne bi mi bilo vruće, tako da ako ćete u grad, toplo se odjenite. Sunca će biti, sunčane naočale možete pripremiti. A za naše sljedeće javljanje treba će nam ovo. Zašto? Neću vam još otkriti, ostanite uz Dobro jutro i saznite za otprilike sat vremena. Moramo nastaviti naše druženje, kako drugačije na praznički dan, nego uz pjesmu, i to na poseban način. Sad će naša Pajićka koptonalno se izraziti. Dobro jutro, lijepom pozdrav sa Zrinjevca. Jako mi je drago što danas u Zagrebu imamo prilike predstaviti i upoznati jednog Brođanina, ali svjetskog glasa. Čovjeka kojem, nažalost, u hrvatskim medijima pa ne možete baš previše pročitati ili čuti, ali zato u svjetskim medijima dobro znaju za ime Krešimira Špicara. Dobro jutro. Dobro jutro. Drago mi je što smo se mogli ovako upoznati u ovom lijepom ambijentu Zrinjevca. Kratko ću napraviti uvod za one koji ne poznaju Krešimira. Diplomirao pjevanje na konzervatoriju u Amsterdamu, proputovali svijet, brojne svjetske pozornice, brojni dirigenti, operne kuće. Međutim, ono što smo mi zadnje čuli o vama jest vezano uz Ožujak i uz Milansku skalu, uz jednu ulogu koju ste tamo pjevali. O kojoj ulozi riječ? Pa da, nastupio sam, znači, u Milanskoj skali, pjevao sam ulogu u Mozartovoj operi Lucia Silla, dakle glavnu ulogu Lucia Sille. Operu je dirigirao Mark Minkowski, jedan poznati dirigent s kojim sam prije surađivao već u Parizu, u Madridu. A režirao je jedan gospodin Kanađanin, Marshall Pinkowski, s kojim baš često surađujem, recimo svakih možda godinu dana jednu produkciju radim u Torontu. I prekrasnu jednu predstavu koja je napravljena, znači, prije godinu i pol dana u Salzburgu. I onda je Milanska skala kupila 6 predstava, tako da smo nastupili tamo. Nešto se promijenio kast, znači bila su dva nova soprana, ali u principu jedna prekrasna predstava sa krasnim kostimima u prekrasnoj kući, naravno, u La Scali. Mnogi su baš tada rekli da je to vaš najveći uspjeh u karijeri. E sad, ocjenjujete li i vi da je to najveći uspjeh koji imate do sada, ili biste možda neku drugu ulogu ili neki drugi projekt izdvojili kao vama najdraži? Pa zato što La Scala je normalno mitska ona opera i vjerojatno najpoznatija na svijetu. Ali doći pjevati u La Scalu ipak je kao nekakva, ono, rekao bih, višnja na vrhu ono torte. Morate se prvo pokazati i glasom i radom da vrijedite doći u takvu jednu opernu kuću. A što se tiče mojih osobnih projekata, ja imam 39 godina, znači ja sam još uvijek za pjevača relativno mlad, ali sam jako rano počeo, ja sam sa 18 godina otišao studirati u Amsterdam i jako sam rano počeo davati koncerte. Evo, zahvaljujem dragom Bogu na talentu i eto što sam uopće dobio priliku. I tako da sam već imao vrlo rano, sa 24 godine sam, znači, prvi puta nastupio na internacionalnom festivalu u Aix-en-Provence-u,
I tu jednim... ste postali zvijezda. Tu su pa tu je u stvari igrom slučaja, ja sam tu bio totalno otkrio. To je cijela produkcija u stvari bila, oni sad to zovu l'Académie de Musique de l'Aix-en-Provence Festival. Znači tu su sve mladi pjevači koji dobivaju svoje prve prilike. To znači to je bilo stvarno istinski prvi puta da se ja nastupio na sceni u kostimu. Ali evo, kažem, sa stvarno svjetski renomiranim ansamblom Les Arts Florissants, sa dirigentom Williamom Christiem, režirao je Adrian Noble iz Shakespeare Company u Londonu. Tako da je to bilo stvarno prekrasna jedna predstava koja je rezultirala u ogromnu turneju. Svjetsku, kažem, ogromnu, jer smo imali preko 80 predstava, što je nevjerovatno za operu. I plus toga snimili smo DVD na kraju cijelog projekta i to me je stvarno totalno lansiralo u glazbenom svijetu. Da. Jednu mini turnejicu imate i sada, odnosno pripremate ju sada. Ona će povezati Zagreb, Slavonski Brod i Beograd. O čemu je riječ? Zato ste zapravo i u Hrvatskoj trenutno. Pa evo, trenutno u Zagrebu, da, ono, poslovna u stvari užitak, jer sam upoznao prije nekoliko godina. Isprijateljio se sa gospodinom Tomislavom Facinijem, koji je umjetnički voditelj ansambla Antifonus. I napravili smo nekoliko projekata skupa i onda smo ih htjeli ostvariti jedan program. U stvari radi se o jednom programu koji je više ova staro barokna glazba, znači Francesco Cavalli, Claudio Monteverdi. Prekrasan jedan program, odlomci iz opera, arije, monolozi i slično. I htio sam u stvari raditi s njima i upoznati se sa ljudima i šire napraviti tako jednu mikroturnejicu. Čisto stvarno ljudi s kojima volim raditi i evo napraviti jedan koncert koji će inače biti u Zagrebu 1. srpnja u Klovićevim dvorima u 9 sati navečer. Lijepo, lijepa pozivnica. Pratit ćemo naravno to i dalje. E sad, ja sam u prvom javljanju rekla da imamo iznenađenje. E pa sad, je li mit ili stvarnost to da operni pjevači, tenor poput vas, za ujutro piju svježa jaja? Pa ne znam, nisam nikad probao. Evo, ja ću vam dati ovo. Daću tebi svo. Joj. Ja ću izvući ovo. Svježa jaja. Da. Pa ja sam isto jako puno o tome čuo. Možda bi mogli probati. A nekako mi je ovo sad... Ovo baš ne ide. Ovo neću van. Ne. Morat ćemo samo jednu. Može. Ništa, probat ćemo. Evo ovako. 1, 2, 3. Profesionalno. Profesionalno, wow. Da. Ovo će ostati, bojim se ovdje. Evo, dajte ovo ću staviti ovako. Može. Tu. Može. Može. Hoćemo rađe možda neku tavicu naći. Ajmo bolje potražiš tavicu pa napraviti neki omlet. Idemo mi omlet naći, vas pozdravljamo, a Krešimira ćemo pratiti onda u buduće da ne bi bilo da samo svjetski mediji izvještavaju o ovom vrhunskom tenoru. Hvala lijepo. Ajmo. Jelena, Jeleno, nadali smo se da ćeš ipak. Ne, ipak je to čovjek Slavonac, još sad ide to na tavu s kulinom, da, sekom da, pa malo, i tako slanine. Se to radi, slaninice, malo. I mi gospodinu Švicaru želimo još puno, puno uspjeha i evo da proslavi hrvatsko ime svuda u svijetu. A sada...